primarius, ravnatelj Hrvatskog zavoda za zdravstvo. Dobrodošli. Ja ponovno naglasim da je zdravlje prvo. Još je Herof rekao kada nema, kada nema zdravlja, sve drugo pada u drugi plan. Niti se možemo umjetnički izražavati, niti možemo ostvarivati svoju mudrost, naša snaga ne uspijeva se boriti. Bez zdravlja, dakle, sve ostalo je ništa. Stoga je zdravlje iznimno važno i cilj reforme unaprijediti hrvatski zdravstveni sustav, to je ujedno i misija Ministarstva zdravstva. Sustav na globalnoj razini, izazove s kojim smo suočeni gotovo svakodnevno, stoga moramo razviti nove modele i financiranja i upravljanja. S time da trebam naglasiti da je reforma jedan dinamičan proces, to je, ona uvjetuje potrebu kontinuiranog prilagođavanja. Svjedočite pandemije, hrvatski zdravstveni sustav se brzo prilagodio, brzo se transformirao i uspješno odgovorio na izazove isto. Ne znamo što nas čeka u budućnosti i danas svjedočimo ratovima na području Europe. Što nam nosi budućnost, doista ne znamo. Stoga moramo promišljati o kontinuiranoj prilagodbi novim izazovima. Jedi zaokret prema preventivi i ranom otkrivanju. Začići koji moraju biti uklopljeni u taj kompleksni mehanizam i moraju funkcionirati poput švicarskog sata. To nije lako postići, ali tome trebamo težiti. Kada je reč o polugama provođenja reforme, one su tri. U prvoj poluzi imamo ono što je sada upravo u tijeku, a to je izmjena Zakona o zdravstvenoj zaštiti i Zakona o obveznom zdravstvenom osiguranju kao organskih zakona u zdravstvu. Sve ovo o čemu sam vam i do sada govorio mora imati svoje utemeljenje u promjenama zakona. I mi smo se trudili tijekom izrade izmjena i dopuna zakona upravo obuhvatiti dosta rečene elemente i one koje ću spomenuti do kraja svog predavanja.